Ako vam se čini da vam menstruacija smanjuje energiju, snagu i kvalitetu života, ovaj video je za vas. Govorit ćemo o tome kako prepoznati obilne menstruacije, kada se treba javiti liječniku i što učiniti kako bismo na vrijeme spriječili njene posljedice na zdravlje. Mi ginekolozi na pregledu postavljamo dva pitanja obavezno. Koliko dugo traje ciklus i koliko dana traje krvarenje? Ciklus menstrualni je od prvog dana prethodne menstruacije do prvog dana iduće menstruacije. A krvarenje je broj dana koliko dugo traje menstruacija. Važno nam je koliko ste uložaka potrošili za vrijeme te menstruacije, kolika je količina krvi i koliko dugo je trajalo to krvarenje. Standardna količina krvi koja se izgubi za vrijeme menstruacije nije velika. Mi smatramo da je normalna menstruacija ciklus u kome ćete iskoristiti jedan paket normalnih uložaka. Takvo krvarenje će obično trajati 2 do 3 dana, a nakon toga ćete još jedno 2 do 3 dana koristiti dnevne uloške jer će se pojaviti samo oskudno krvarenje. Ali ako mijenjate uložak svakih sat vremena, ako je krvarenje svjetlom krvi ili ako je krvarenje sa obilno zgrušane krvi, to je znak da je ta menstruacija obilna i vi se osjećate iscrpljeno, slabo, osjećate nesvjesticu i to može značajno narušiti vaše zdravlje jer može doći do značajnog gubitka željeza u krvi. Obilne menstruacije se mogu javiti kod mladih djevojaka koji su tek ušli u menstrualni ciklus jer tada se hormonski ciklus još nije uspostavio onako kako bismo mi to očekivali. Pošto nemaju spolne odnose najčešće, ultrazvučni pregled se radi preko trbuha na puni mokraćni mjehur. Tada želimo regulirati taj menstrualni ciklus koji je nepravilan kako ne bi došlo do nastanka i gubitka željeza i nastanka slabosti i vrtoglavice, a ta terapija može ići u dva pravca. Možemo koristiti kontraceptivne tabletice koje ćemo koristiti par mjeseci i na taj način uspostaviti cikluse ili gestagenu terapiju, znači hormonske tabletice koje ćemo davati samo u drugoj fazi ciklusa i na taj način ćemo spriječiti obilna krvarenja i uspostaviti normalan ciklus kod mladih djevojaka. Najčešće kod mladih djevojaka ne dolaze do nekakvih drugih bolesti, ali neophodno je napraviti pregled ultrazvučni kako bismo isključili postojanje cista ili nekakvih drugih promjena na jajnicima i maternicima i na taj način možemo onda uključiti terapiju. Što se događa kod žena u generativnoj dobi, znači žene koje su već uspostavile svoj normalan menstrualni ciklus između 18. i 50. godine i žene koje mogu ostati trudne. Kod njih se mogu javiti miomi na maternici, ciste, endometriotične ciste, upalne promjene koje sve mogu dovesti do preobilnog krvarenja. Isto tako može doći do zadebljanja sluznice maternice ili poznih promjena na sluznici maternice koji isto tako mogu dovesti do obilnog krvarenja. Da bismo bili sigurni da ćemo terapijom riješiti obilno krvarenje, moramo napraviti ginekološki pregled, ultrazvučni pregled i isključiti sve ove promjene na maternici i jajnicima i tada uključiti terapiju koja će izregulirati menstrualni ciklus i smanjiti obilno krvarenje. To su sve mogući uzroci, ali trebamo do njih doći. A kako? Tako što ćete to reći svom liječniku na vrijeme. Znači, ako krvarenje traje duže od 7 dana, ako mijenjate uloške svakih sat vremena, ako je krvarenje svjetlom tekućom krvi ili ako ima jako puno zgrušane krvi, radi se o prekomjernom krvarenju i trebate se javiti svom ginekologu na vrijeme. Ako znamo koji je uzrok prekomjernom krvarenju, možemo uvesti adekvatnu terapiju. I već u nekoliko mjeseci žena bi se mogla osjećati bolje, neće više biti slabosti, ne bi trebala više osjećati vrtoglavicu i ciklus bi se trebao uspostaviti i spriječiti prekomjerno krvarenje. Obilno krvarenje nije nešto s čime se treba pomiriti. Pobrinite se za sebe, za svoje zdravlje i javite se svom ginekologu.